Slijedi pojedinačna rasprava poštovanog zastupnika Ante Prkačina. Hvala gospodine potpredsjedniče, kolegice i kolege. Ste ovo isključili ili ostalo? Dakle, ja sam ovim izvješćem nezadovoljan, zato što sam nezadovoljan doprinosom našeg premijera. Imao je sjajnu priliku da se nametne kao državnik i kao političar, 5 puta raspravlja o Ukrajini, 2 puta o granicama i migrantima, a jedan jedini put o prostoru bivše Jugoslavije. Ja tvrdim vam i siguran sam da je prostor bivše Jugoslavije, mislim na Kosovo i na Bosnu i Hercegovinu, neuporedivo složeniji nego li Ukrajina. U Ukrajini je teški krvavi rat. Dođe li ovdje do rata, on neće biti tako težak kao onaj u Ukrajini. Ali Ukrajina je jednostavna. Tamo se zna da je ruska agresija na Ukrajinu, to znaju i oni koji to neće priznati. Ali 90% Europe nema pojma šta se događa u Bosni i Hercegovini. A naročito ne znaju šta se događa u Crnoj Gori. I prva stvar koju je trebao premijer napraviti, dakle da se osvrne na Bosnu i Hercegovinu i da kaže specijalno europarlamentarcima i parlamentarcima Njemačke. Gospodo draga, trebate vidjeti tko zapravo ruši Bosnu i Hercegovinu. Je li je ruše hrvatski i srpski separatisti ili joj ne da zažive bošnjački unitaristi. Jer ja i dalje ostajem pri tome da Bosna i Hercegovina je država u povojima i ona treba nastati. Njoj Bošnjaci ne dozvole da nastane. Sad bih ja o tome mogao satima, ali neću. Dakle, 5 puta govori premijer o Ukrajini. A ja ću sad povezati Ukrajinu i Crnu Goru. 5 puta govori o Ukrajini, a ne spomene ili ne zna, a trebao bi znati, da je u pozadini ili podlozi sukoba u Ukrajini, da je sukob Ruske i Ukrajinske pravoslavne crkve. Rekao sam 2 puta, ponovit ću i 3. put. Dakle, ukrajinska vlada je potpuno stala iza Ukrajinske pravoslavne crkve u sukrobu sa Ruskom pravoslavnom crkvom. Čak je ondašnji predsjednik Porošenko proslavio dobivanje autokefalnosti. Vidite koliko je Zelenski stao u obranu prava svoje ukrajinske crkve protiv ruske crkve, a tvrdim vam također i sljedeće, da je neuporedivo zločinačkija srpska pravoslavna crkva u Hrvatskoj prema Hrvatima nego li ruska u Ukrajinskoj prema Ukrajincima, a naš premijer, i zato je meni žao, ja sam stranku napustio radi toga što ja njega nisam mogao pitati danas kakav je ono cirkus, kakva je ono sramna odluka ministra uprave i pravosuđa. Dakle, naša vlast apsolutno podržava Srpsku pravoslavnu crkvu. To je temeljni problem. Zašto Andrej Plenković konačno ne odgovori na to pitanje, odnosno koji su to motivi? Je li motiv hrvatsko-srpska koalicija? Pa ja sam rekao nekoliko puta da mi ovdje imamo, ne ovdje nego šire, imamo 3 srpske varijante. Imamo hrvatske Srbe koji nemaju zbog 2-3% nemaju neke težine ili nemaju gotovo nikakvu političku težinu. Imaju onoliko koliko manjina treba imati. Da imamo srbijanske Srbe koji nam nisu neki značajan faktor, jer nakon Prvog svjetskog rata oni izlaze kao nekakvi nazovi pobjednici, mada Clemenceau veli da su oni na repovima francuskih konja bili pobjednici, ali ostavimo to. Dakle, oni dolaze kao pobjednici, Drugi svjetski rat, opet su oni nekakvi pobjednici, mi poraženi. Ali, ovaj put, mi Hrvati smo u Europi gdje Srbija želi. Mi smo u NATO-u koga se oni boje. I nema nikakvog razloga da mi podilazimo i ovim Srbima ovdje i onima u Beogradu, ali imamo ozbiljan razlog povesti računa o Srbima u Bosni i Hercegovini, jer imamo zajedničkog neprijatelja. Neću reći da su to Bošnjaci, to bošnjački narod nije, ali jedna agresivna, jedna ekspanzionistička, imperijalistička bošnjačka politika je glavni problem. Dakle, naš premijer je trebao otvoriti problem Crne Gore, ali kako će otvoriti problem Crne Gore kad je u Crnoj Gori sukobe izazvala Srpska pravoslavna crkva koja je povezana kako ovdje u Zagrebu, kako ovdje u Hrvatskoj, tako i u Crnoj Gori. Da je dakle obračunato sa Srpskom pravoslavnom crkvom ovdje, a to je vrlo jednostavno jer je ugovor je ništetan, ugovor je smiješan, ugovor je komičan između Hrvatske države i Srpske pravoslavne crkve, zgužva se i baci. Pošto su oni kompaktni, ne bi oni bili tako moćni u Crnoj Gori kao što su bili. S druge strane,
Hrvatska je izgubila jedan glas hrvatski u Crnoj Gori koji je mogao biti presudan. Crnogorski parlament ima 81 zastupnika, dakle taj jedan hrvatski glas smo mi izgubili, zato je doduše kriv i Milo Đukanović. To su zapravo teme koje je trebao premijer otvarati. Ovu što se tiče Srpske pravoslavne crkve i Crne Gore nije mu zgodno otvarati jer dobar dio krivice snosi i on sam, ali zapravo trebao je izaći dominantan kakav jeste, iako je na čelu jedne male državice, ali je svakako ta mala državica u žiži političkih zbivanja. Hvala imate dvije replike, pričekajte. Zapravo sam najbitnije rekao. Imate replike dvije. To. Prva je poštovana Dalija Orešković. Zastupniče Prkačin, vi ste zastupnik u 10. sazivu Hrvatskog sabora kao i ja. Vas je netko izabrao, mene je netko izabrao, pa u tom smislu treba tolerirati, ajmo to tako reći, vaše govore u Hrvatskom saboru. Meni je žao što se zapravo vašim govorima rijetko kada i rijetko tko suprotstavlja. A ja se od vaših govora zapravo želim ograditi jer mi je neugodno. Vrlo često mi je neugodno slušati to što vi govorite i to što vi iznosite. A na podjednak način kao što zamjeram vama kada govorite o Srpskoj pravoslavnoj crkvi, zamjeram svima, zamjeram i naš službeni državni odnos prema Katoličkoj crkvi i smeta me svaka zlouporaba vjere, bilo čije vjere u korist čiste interesne politike. To je ono što je i uzrokovalo rat i ratna razaranja na ovim prostorima, ali i na svim drugim prostorima diljem svijeta. I žao mi je što u 21. stoljeću ovo je još uvijek tema saborskih govora. Vrijeme. Odgovor. Mogu li odgovoriti? Draga kolegice, vi morate žaliti zbog svog neznanja. Jer da vi znadete što je Valerijanov memorandum i da ste vi pogledali ugovor između Hrvatske države i Srpske pravoslavne crkve, gdje sa hrvatske strane ugovor potpisuje se najvećim dostojanstvom predsjednika vlade Ivice Račana, a sa srpsko-pravoslavne strane potpisuje izmišljeni predsjednik nepostojećeg episkopskog savjeta nelegalne Srpske pravoslavne crkve. Ta Srpska pravoslavna crkva je nelegalna jer nije upisana u evidenciju vjerskih zajednica, a tu se ne želi upisati jer bi tada morala priznati Hrvatsku državu, imati svoju riznicu pa kontrolirano izvlačiti novac iz Hrvatske, a ne pljačkati Hrvatsku. Međutim, imaju potporu među takvima kao što ste vi koji ne znaju, a i među političarima koji imaju neke svoje posebne razloge podržavati to bezakonje i zločinstvo nad Hrvatskom državom i hrvatskim narodom. Još imamo repliku poštovane Marijane Petir. Hvala vam potpredsjedniče. Kolega Prkačin, mislim da niste u pravu kad kritizirate premijera da nije na sastanke vijeća nametnuo rasprave o BiH. Upravo cijele prošle godine, zahvaljujući njemu su dominirale te rasprave. Sjetimo se da je u lipnju zalaganjem premijera ta tema došla na dnevni red vijeća i da je zalaganjem premijera i uz podršku koju je uspio prikupiti u prosincu BiH dobila kandidatski status. A to je ono što je Hrvatska cijelo vrijeme zagovarala, da Bosna i Hercegovina treba ići europskim putem jer je to važno zbog Hrvata koji žive u Bosni i Hercegovini, bez obzira što nisu svi narodi, konstitutivni narodi jednako zainteresirani za taj europski put, ali je interes nas kao Hrvatske i zbog Hrvata koji jesu konstitutivni narod u Bosni i Hercegovini da Bosna i Hercegovina krene europskim putem i to je zasluga Hrvatske, a Hrvatsku na vijeću zastupa premijer. Smijem li? Kolegice Petir, ja komentiram izvješće. Točno je da je premijer Plenković ponekada govorio o Bosni i Hercegovini i poziciji Hrvata u Bosni i Hercegovini, ali sam ja i to kritizirao. On je redovito rekao da treba relaksirati odnose između Hrvata i Bošnjaka. Ne. To bi se moglo tako reći da su jednako krivi Hrvati i Bošnjaci za sukobe u Bosni i Hercegovini između Hrvata i Bošnjaka. Nekad je odgovornost bila podijeljena, nekad čak veća na našoj strani, a sad su isključivi i jedini krivci Bošnjaci i nije bio dovoljno jasan. Po meni. Ali to su teme koje ja znam. Nemate više replika. A zašto meni ne repliciraju i ne odgovaraju?